večeras na početku dnevnika prednost dajemo fudbalu. Još je 4 dana do utakmice naše reprezentacije sa Slovačkom. Uživo ćemo slikom do Hrasnice gdje naši zmajevi treniraju. Vedran Drljević nas očekuje. Vedrane, pretpostavljam da je trening još uvijek u toku. Kako teku pripreme? Jesu li svi na okupu? Kakva je atmosfera? Dobro večer našim gledalcima i tebi, Ogi. Trening je prije nekih 5 minuta upravo završeno. Ovdje je počela i kiša da pada. Što se tiče naše reprezentacije, svi su igrači danas prisustvovali treningu, osim što je selektor Sušić poštedio i Biševića, Pjanića i Medunjanina, jer su oni sinoć igrali svoje utakmice. Danas ih je poštedio, nisu u pitanju povrede, naravno, bit će spremni za susret sa Slovačkom. Sušić je, mogu slobodno reći, nametnuo žestok tempo. Žestoko se ovdje radilo u Hrasnici ovih sat vremena. Igrači se nisu štedjeli, što znači da su ozbiljno shvatili ovaj domet sa Slovacima, koji, mogu slobodno reći, je ključni za plasman u Brazil. Trening je bio zatvoren za medije, znači samo prvi 15 minuta su kamere i novinari mogli zabilježiti, pa ja predlažem da pogledamo kako je počeo trening i šta su, evo, prije samog treninga rekli naši reprezentativci vezano za ovu utakmicu. Prvo moramo svu koncentraciju usmjeriti u petak i tu dati sve od sebe da pobjedimo i tek onda razmišljati o drugoj utakmici. Svi su mi dobro prihvatili, saigrači i ovi saveza, selektor, i presretan sam što su me pozvali i to mi je uvijek bila želja da zaigram za Bosnu i sad eto, vidjet ćemo kako će biti u petak, hoću li debitovati. Mislim da će biti volja veća nego ikada i možemo nešto raditi najljepše što je se dogodilo u nogometnu reprezentaciju Bosne i Hercegovine. I mi to sve želimo da ostvarimo, naravno, da ćemo to pokušati. Glavnom, volja će biti tu. Ono što je zanimljivo reći da je ovo jedan od posljednjih treninga ovdje u Hrasnici u naše A reprezentacije. Razlog je naravno to što se danas otvorio novi moderni trening centar u Zenci koja će naša reprezentacija početi koristiti od narednih kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Kažu da je uloženo oko 10 milijuna konvertibilnih maraka u taj centar koji izgleda zaista prelijepo i možemo se pohvaliti da smo jedan od rijetkih reprezentacija koji ima takvo zdanje. Naša ekipa je danas bila u Zenici, a centar je otvorio predsjednik UEFA Michel Platini, pa predlažem da pogledamo i taj prilog. Prvi čovjek UEFA čestitao je građanima Bosne i Hercegovine na izgradnji velebnog trening centra, naglasivši da se na našim prostorima uvijek igrao odličan nogomet. Bravo na svemu ovome što ste izgradili. Želim svu sreću mladim fudbalerima, ali ja zaista znam da je ovo velika regija sa velikim šansama za fudbal. Predsjednik Nogometnog saveza zahvalio se Platiniju na nesebičnoj podršci koju je UEFA dala u izgradnji ovog objekta, izrazivši ipak razočarenje što BiH još nema adekvatan stadion za odigravanje velikih utakmica. Izgradnjom ovog kampa dobili smo bazu za pripreme svih selekcija, čime je knjiga naših saveza dobija novi list na koji smo ponosni. Michel Platini posebno se zahvalio Ivici Osimu koji je na čelu Komiteta za normalizaciju izveo Nogometni savez BiH na pravi put, kao i zeničkom načelniku Huseinu Smajloviću na velikom doprinosu izgradnji centra, istakavši da su rezultati koje je BiH reprezentacija postigla u zadnjih nekoliko godina fenomenalni. Čestitam gospodinu predsjedniku i želim svu sreću ekipi Bosne i Hercegovine koja u petak igra sa Slovačkom, to znam dobro. Izgradnja centra sa dva velika terena, 24 sobe i svim drugim sadržajima potrebnim za pripreme nogometnih selekcija koštala je 10 milijuna maraka. UEFA je izdvojila 4 milijuna eura, FIFA 600.000 dolara, a općina Zenica zemljište i komunalnu infrastrukturu. Trening centar u Zenici spada među najmodernije u regiji. Hvala kažem UEFA, hvala Platiniju, hvala isto tako gospodinu Smajloviću koji je zaista puno učinio. Ja sam danas zaista sretan što imamo napokon i mi ovaj centar gdje će reprezentacija vrlo brzo da počne da priprema sve utakmice. Bez ulaganja u djecu, bez ulaganja u infrastrukturu nema budućnosti i svi na ovim prostorima, ovom okruženju moramo gledati da napravimo što više stadiona, što više umjetnih trava i što više ovakvih trening centara.
Svečanosti u Zenici prisustvovao je veliki broj zvanica iz svijeta sporta. Ceremonija je završena otkrivanjem umjetničkog dijela Spomenik fudbala umjetnika Samira Sučeske iz Sarajeva. Mi dalje ostajemo ovdje u Hrasnici. Javit ćemo se opet za nekih 15 minuta kada bi naš gost trebao biti Elvir Baljić, trener naše nogometne reprezentacije i bivši naš reprezentativac, s kojim ćemo razgovarati o nešto više o samoj utakmici, o tome kako će teći pripreme naše reprezentacije do meča u petak na Bilinom polju. Ognjene. Federe, hvala lijepo za sada.